Treneru Sensen, nova utakmica Lige prvaka je pred vama. Kako je raspoloženje u momčadi nakon velike pobjede protiv Chelsea? Pa, raspoloženje je odlično. Kao i prošli puta, svi igrači su nam raspolaganju prisutni i odabrali smo opet 20-oricu koja idu na put sutra, a onda ćemo vidjeti za kadar koji nas čeka. U domaćem prvenstvu je stigla još jedna pobjeda, 5 zabijenih pogodaka u Šibeniku, niti jedan primljeni. Kako biste za sad ocijenili početak ove nove sezone? Pa opet jako dobro, dosta dobra utakmica, opet dosta zahtjevna, iako rezultat na to ne upućuje, ali generalno protivnik koji nam je isto stvarao neke probleme, ali na kraju zaključali smo utakmicu u najboljem svjetlu i dečki su pokazali stvarno dobar nogomet i na kraju nagradilo nas je sa pobjedom. Jeste li već analizirali Milan? Pretpostavljam da jeste. Što ste primijetili u njihovoj igri? Kakve su razlike između juniorskih pogona Chelsea i Milana? Pa analizirali naravno da jesmo. Razlike pa nisu prevelike, ali Milan gaji više nekakvu defanzivnu igru, ako to možemo tako nazvati. I očekujem da bi se mogli Milanu nametnuti, a to ćemo vidjeti sutra, odnosno prekosutra, da li ćemo uspjeti. Vjerujem da možemo biti dobar protivnik protiv njih i vjerujem da možemo pokazati naš stil napadački i da ćemo to odraditi dobro. Imali smo dvije sjajne pobjede protiv Chelsea u prvom kolu i seniorska ekipa i vaša juniorska prilika vašim dečkima da igraju Ligu prvaka. Koliko ovi dobri rezultati i sama ova pozornica znače za razvoj samog kluba, ali i vaših igrača koji su još uvijek u vrlo mladoj fazi karijere? Da, pa prilika je nevjerojatna. Baš smo komentirali, mislim da možda je glupo reći, ali dvije pobjede u istom danu protiv takvog velikana, nisam baš siguran da će se puno ponavljati, ali daj Bože da hoće. Uglavnom, utakmice Lige prvaka stvarno su, ne možete nadomjestiti ničim drugime i jednostavno ova generacija treba iskoristiti ovu priliku da se natječe sa momcima koji su u njihovom rangu. Također igrači sa puno reprezentativaca, bilo da li igramo sa Salzburgom, Chelseaom ili sa Milanom. Za sada su pokazali da se mogu nositi sa svima, tamo kad smo krenuli igrati sa Ramljakom pa sve ove utakmice u Ligi prvaka. Jednostavno ono, bez straha, respekt normalno prema protivnicima, ali mi smo dobri. Imate li već neke taktičke zamisli kako ćete se postaviti protiv talijanske momčadi ako nam želite otkriti? Otkriti nećemo, imamo. Diskutirat ćemo danas pogotovo o njima, sutra se isto lagano pripremiti i mislim da uz tu dobru pripremu da će izvedba biti dobra, a na kraju rezultat ćemo vidjeti. Može se primijetiti da dosta rotirate momčad i u Ligi prvaka, naravno i u domaćem prvenstvu. Gotovo da ne postoje igrači koji su u prvom planu i oni koji su u drugom planu. Je li to neka vaša generalna zamisao da svi imaju svoju šansu, da su svi nekako na istoj razini? Pa već sam jednom napomenuo da Dinamo Slačionica je puna kvalitete i na neki način tako i komentiram sa igračima. Uvijek neko će donijeti određenu vrstu kvalitete, a sad koja će to biti, koje su to nijanse, to ovisi o igračima. Uvijek mislim da postoji jedno 5, 6, 7 igrača koji su, ajmo reći, oni najveći nosioci kvalitete, a ostali su tu koji taj dio kvalitete nadopunjuju. Nemoguće je igrati tim mladim momcima svaka 3 ili 4 dana, stvarno su rotacije potrebne. Da li ćemo sa tim rotacijama nekad pogoditi ili pogriješiti, vjerojatno hoćemo što se tiče krajnjeg rezultata, ali cilj je da se igrači nadmeću, da svi dobe svoju priliku i nama je cilj i da momčadski funkcioniramo i da nađemo balans tko u određenoj situaciji može dati više ili odigrati više. Juniorska momčad putuje u Milano zajedno kao delegacija s prvom momčadi koja igra Ligu prvaka, naravno. To je sigurno jedna velika čast i zadovoljstvo biti dio takve jedne elitne priče općenito na razini kluba. Kako to komentirate, kako vi to vidite? Pa to je stvarno perfektno. Mislim da će to svim dečkima ostati u sjećanju do kraja života. I rekao bi ono što je možda najljepše u tom cijelom danu, odradio si svoju utakmicu i onda fino relaksirano sjedneš na San Siro sutra i pogledaš utakmicu prve momčadi. Tako da mislim da cjelokupan doživljaj je jedno nezaboravno iskustvo i sigurno će im pomoći u karijerama. Treneru Sensen, puno vam hvala i sretno sutra u Italiji. Hvala. Anes Krđalić, Anese, kako komentiraš prvu momčad Dinama, srušili su Chelsea, predstavljaju li oni dodatnu motivaciju za vas juniore? Pa naravno, uvijek je veliki uspjeh kad dođe jedan veliki Chelsea na Maksimir, uz to kad ih još pobjedite na Maksimiru pred svojim navijačima i naravno da predstavljaju dodatnu motivaciju. Na kraju krajeva zbog njih smo i ušli u Ligu prvaka mladih i evo, hvala im na tome.
ne samo da su oni srušili Chelsea, već je vaša pobjeda, pobjeda juniora, bila neka uvertira u tu pobjedu seniora. Jako velik uspjeh svakako, koliko to vama znači, koliko vas to dodatno motivira? Pa naravno, evo, to je bila moja prva utakmica u Ligi prvaka i naravno da nam svima znači, pogotovo prva utakmica je najvažnija. Igrali smo doma, znali smo da je Chelsea jak, ali naravno i nas se nešto pita. Evo, drago nam je svima da smo uspjeli na kraju dobiti Chelsea. Trener Senzen isticao je kako želi od vas napraviti pravu momčad. Spojilo se početkom ove sezone mnogo igrača koji su prošle sezone bili u različitim generacijama, u različitim slačionicama. Kako ti to ocjenjuješ, je li trener Senzen uspio u tom naumu? Pa mislim da je. Mislim da smo pokazali prvo na Ramljaku da smo jako dobra ekipa. Onda i u Ligi pokazali imamo sve pobjede i naravno sad u Ligi prvaka. Ima nas dosta, ali trener Senzen to dobro rotira. I mislim da smo složili jako dobru ekipu i karakterno. Anese, možeš li nam možda otkriti tko je u vašoj slačionici najveći šaljivđija, tko je zadužen onako za dobru atmosferu u momčadi? Pa evo, ima ih dosta, ali rekao bih da je trener Luka Hoti i Fran Topić. A tko će podviknuti kad atmosfera postane preopuštena ili možda kad stvari na travnjaku ne idu onako kako ste zamislili, tko je tu onako karakterno nekako glavni? Pa naravno, imamo svog kapetana koji je uvijek tu za nas i on uvijek diže ekipu i kad je dobro i kad je loše i evo, mi ga slušamo najbolje što možemo, za sad dobro ide pa ćemo vidjeti dalje. Što kažu kod kuće, tko je kod tebe najzagriženiji navijač Dinamo, pa tko ti pruža najveću podršku? Već duže vremena navija za Dinamo, nisam ni znao da je to tako, skoro mi je rekao, a evo, ja isto sam tu 9 godina i tu sam prezadovoljan. Anese, puno ti hvala i sretno sutra u Milanu. Hvala vama. Luka Lukanić, Luka, pred vratima i drugi ispit u Ligi prvaka ove sezone. Koliko vam znači to što ćete putovati sa prvom momčadi, što ste dio cijele ove prekrasne europske priče? Pa je, čeka nas druga utakmica protiv Milana, putujemo sa prvom ekipom. Sigurno jedno lijepo iskustvo da možemo putovati s njima u istom avionu. Što se tiče utakmice, čeka nas isto teška kao i ona prva protiv Chelsea. Dobro ćemo se pripremiti, analizirati ih i dat ćemo sve od sebe da napravimo isti rezultat kao u Zagrebu. Što bi ti rekao, koje su najveće vrline tvoje momčadi? Pa mislim da smo jedna karakterna ekipa, da dišemo jedan za drugoga, bacamo se na glavu, to ste mogli vidjeti u prvoj utakmici protiv Chelsea. Tako da mislim da smo dobra i spremna ekipa i bit će to dobro. Kako gledate na svoje vršnjake iz Milana, nešto ste sigurno već analizirali, kako vas je trener pripremao za utakmicu? Pa dobro, ne znam baš nešto previše o njima. Znamo da su isto čvrsta ekipa kao i Chelsea. Analizirat ćemo ih još danas sutra, pa putovati u Italiju i odigrati utakmicu. Jeste li možda pričali s dečkima iz prve momčadi ili će prilika za to doći tek sutra kad u stvari skupa putujete za Milano? Nisam ništa. Vidjet ćemo šta će biti sutra kad ćemo putovati. Kako reagiraju vaši vršnjaci u školi? Jeste li ovih dana zvijezde? Pa nije, mislim da je i dalje isto kao i prije. Moja obaveza ići u školu je da je malo teško uskladiti uz nogomet, ima puno izostanaka, ali škola ulazi u susret, tako da imam još ovu godinu škole i poslije toga onda se posvetiti nogometu. Dakle, neće biti nikakvih problema s opravdavanjem tim izostanaka? Pa neće, bit će dobro. Što kažu Luka kod kuće, tko je najzagriženiji navijač Dinama, mama, tata, baka, djed? Pa dobro, svi prate utakmice, tako da pratit će sad i ovu u Italiji i bit će sigurno dobra podrška. Luka, puno ti hvala i sretno u Italiji. Hvala vama.